Ma ja ću sad, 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 čuva, da, sad ću vam nešto prvi puta javno reći, jer sam rekao da ću početi javno govoriti. Ja sam snimio dokumentarni film Ovčara ne ispričana priča. Znači Ovčara, ratni zločajni Ovčar, ja govorim sad o Ovčari, ja mogu bi vam govoriti o mnogim drugim masakrima koji su se dogodili na hrvatskom narodu u domovinskom ratu. O sve što ću ispričati, ovo prvi puta javno pričam, za ovo imam svjedoke. Ja sam snimio dokumentarni film Ovčara ne ispričana priča 2016. godine. To je bio ukidač da se krene u progon ratnih zločinaca u Hrvatsku. posebno za ratnih zločina na ovčari, pa i vele porometi, boro u komerci i tako dalje. Lovac, stovarnik i druga mjesta. A, snimio sam film, na primjeri filma je bilo preko 2000 ljudi u, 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 u Dvorani Lisinski, u velikoj Dvorani Lisinski. 300 ljudi ni moglo ući unutra. Puno emocija, puno, puno nezadovoljstva od strane ljudi koji su to gledali. Uh, predsjednica Kolinda je tad poslala svog izaslanika, predsjednik vlade je poslao svog izaslanika, predsjednik Sabora je izaslanika. Nakon toga od mene se traže da ja u Vukovaru, 17. 11. ili 10. dana nakon premijere, ponovno organiziram premijeru filma na koji će doći predsjednik vlade tada, Andrej Plenković sa cijelom vladom. Znači sve jedan član vlade, osim Nine Obuljen, je bio u Vukovaru na premijeri filma u Hrvatskom domu. Uh, sigurno 30% članova tadašnjeg saziva Hrvatskog sabora je došlo, i mi smo napravili prezent, pre, predstavljanje, odnosno premijeru filma u Bila je i predsjednica Kolina Grabar-Kitarović. Premijer Plenković je sjedio pored mene. I cijelo vrijeme smo razgovarali o filmu i kada je to završilo, on, tad je on bio u koaliciji sa Mostom. Ovo je jako bitno. Znači, ja za ovo imam svjedoke. Završava film, on mora otići u Gošmitima večeru, kaže on, ispričava se, moram i tamo, jer sam pozvan od udruga, sve u redu, ja kažem, svaćam i prihvaćam vašu ispriku, ja ću vas ispratit. I on meni kaže, di ovi ljudi žive, imena čija se spominju u filmu. Ja kažem, žive tu u Vukovaru, u okolici, žive neki vani, ali nama dostupni. Jel se to može procesirati? Ja kažem, da. Ja ti dajem maksimalnu podršku. Ako gdje zapne, Evo ti moj broj telefona nazovi. Ako dije još dodatno zapne, zove me preko mog šefa osiguranja, on se zove Ilija. Pored mene stoji Dario Žepina, danas u domovinskom pokretu, i on kaže, Dario me poznaje godinama, radili smo zajedno u ministarstvu vanjskih poslova. Dario, ako je nešto hitno, interno, na stražnji ulaz vlade, dođite kod mene da to riješimo. Imate moju maksimalnu podršku, da se ovo istraži. Nakon toga ja podnosim kaznenu prijavu zajedno s koordinacijom braniteljskih udruga. Temeljem te kaznene prijave počinju izvedi. Predmet se daje u rad meni. Ne slučajno. Ne slučajno. Državno odvjetništvo iz Osijeka je dalo predmet u rad meni, očito zato što je to želio tada Andrej Plenković. Ja dobijam predmet u rad, ja znam šta mi je rajt. Krećem ga lupirajući. Znam šta je moj cilj. Smatram da imam podršku mog premijera. Pada vlada, Most izlazi iz vlade, u vladu ulazi pupovac. I tad kreću problemi. Nema više podrške, nema više zaštite, ja sam ostavljen na, na ledini. Ali ja nisam